Prema posljednjim istraživanjima znanstveno je dokazano da se u posljednjih 12,5 godina 73,4% stanovništva manje smiju u odnosu na prošlu godinu. U želji za promjenom trenutnog stanja, dvojca genijalnih nizozemskih znanstvenika, Dušan van Bogdanović i Dick Vincent Voldemort, zasukali su rukave i uhvatili se u koštac s ovim globalnim problemom. U svom tajnom laboratoriju u Utrehtu, ovaj dvojac otkrio je formulu koja vraća osmijeh na lice. Naime, riječ je o nadprirodnim tajnim sastojcima koji tvore ovaj maleni slatki bombončić sa širokom paletom emođija i osmijeha od uha do uha. Već prvi rezultati pokazali su nevjerojatne uspjehe. Od 10 tužnih konzumenata, 11 ih je na sveopću radost nakon konzumacije promijenilo izraz lica, te su zračili srećom i zadovoljstvom. Hoće li ovaj proizvod promijeniti svijet i vratiti osmijeh ljudima, ovisi o vama i vašima. Na vama je samo da već danas, čim prije, tim bolje, potražite ovaj fenomenalan proizvod u svim trgovinama koje iole drže do sebe. Say hello! Mentos bomboni vraćaju osmijeh na vaše lice.